Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite www.svjetljepote.hr. Znatiželjnije i hrabrije posjetiteljice sajma bile su u prigodi i besplatno uljepšati svoje nokte. Na izložbenom prostoru tvrtke Lucmar, zastupnika kozmetike Trosani, saznali smo kako spriječiti pucanje noktiju i očuvati njihovu kvalitetu. Imali smo puno uspjeha ove godine na Velesemu, zato jer smo prezentirali na rukama klijentica naših gelove, pokazali im tehnike rada i mislim da su zadovoljni, mi smo zadovoljni. A da nisu zadovoljni samo izlagači, već i klijentice, pokazao je velik broj znatiželjnika na ovom izložbenom prostoru. U mnoštvu boja i lakova te glitera za nokte, ovom je prigodom tvrtka Lucmar predstavila i nove gelove visoke kvalitete uz pomoć kojih je rad na noktima puno brži. Poboljšali smo formule, povisili sjaj i uopće cjelokupnu kvalitetu, a snizili smo cijene. Znači, najviše se zapravo traže gelovi visoke kvalitete. Prvo pitanje je cijena. Ove godine prvo pitanje je cijena, nažalost. Što smo mi u skladu sa ovom recesijom i uopće prilikom sada uspjeli uskladiti? Kada su u pitanju njihovi klijenti, najveća je potražnja upravo za gelovima Trosani. Ljudi se najviše ne interesiraju za gelove zato što su navikli ipak godinama rade s našim gelovima, pa ih se stalno zanima šta smo napravili novo, koju novu tehniku imamo. Traže da im to pokažemo i rade dalje s tim naučenim na Velesajmu, tako da mi uvijek sam sretna biti na Velesajmu i pokazati ljudima neke nove stvari. Isto tako, doznali smo što je trenutno in kada su u pitanju izgled i boja naših noktiju. Dolaskom zimskih, a uskoro i snježnih dana, bijela se boja pokazala najprivlačnijom za klijentice. Sad sam radila tehniku koja se može raditi u svim bojama. Ja sam za ovu priliku izabrala Diamond French jer je nježan i zimski, sa malo štrasa i šljokica. I zapravo puno se traži bijeli French. Ja bih ga proglasila apsolutnim trendom za zimu jer je klijenticama već dosta pomalo i boja i svega i htjele bi zimu bijelo i predlažem bijelo u svim, u milky verzijama, u diamond verzijama, crèche bijelo, puno bijelog. Naravno i stručni savjet iz prve ruke uvijek je dobrodošao. Gelovi su zapravo smole koje polimeriziraju pod UV lampama, znači isto kao kod zubara, plombice, potpuno isti sistem rada, samo drugačija častoća i tako dalje. Htjela bih naglasiti da se nokti rade s različitim smolama i da naši klijenti to ne znaju. Zapravo klijenti ne znaju, pa tako podliježu odlascima na nekakve kozmetičke tretmane u nekakve kućne radinosti gdje se nokti rade za 100 kuna i htjela bih zapravo obratiti pažnju da se radi sa smolama za brodove jer olupine brodova se rade od smola koje polimeriziraju pod UV lampama. Nažalost, ne koristiti gelove bez certifikata i ne probati da naše gelove imaju certifikate. Original su zatvorene, znači koristan savjet da klijenticama i uopće stilistima koji rade nokte da pogledaju na koji način je kutijica zatvorena. Naša je preporuka, uz pomoć manikure i uljepšavanja noktiju, doživite ugođaj bijele zime na vašim rukama.